Moj kupeče, evo pada veče, u Zadru smo. U Zadru smo, Adrijana Vidić i ja. Najavljujemo veče poezije Mehmeda Begića u Beogradu. Noć prije odlaska u šumu. Kroz mrlje na prozorskim staklima gledaš u polja krivo presađenog kaktusa. Tvoja iskrenost je polovina ludila, a vrijeme je ritual za svijeće i kosti koje će opet biti zahvalne. Jedina izvjesnost je daljina. Ona te privlači, notiše. Svaki pokret je kao san koji se kokainom rastapa. Od uvijek ti je bilo jasno da žena sa pištoljem vrijedi više od 10 muškaraca s puškama. Pozdrav iz Zadra.